Gdje god koga susretem, kako ste? O, dani lete. Pa kako to dolete? Susretem svoje studente koje sam imao u Frankopanskoj ulici. Čini mi se, nedavno je to bilo. Zamislite, oni već imaju 55, 56, neki, se, neki 60, 62 godine. Ja se pitam, kamo vi to jurite? Zašto me želite tako brzo stići? Kaže, kod trlja se tako leti, ni ne zapaziš. I pitanje, poštovani slušatelji, da li mi uopće danas živimo? Ili smo toko, toliko zabavljeni najprije jednom glazbom kojom nam ne da da razmišljamo, a onda poslovima i brigama, a onda negativnim govorima, a onda ljutnjom, a onda korupcijom i strahovima, da nismo sposobni graditi budućnost i život. Svuremeni čovjek ne živi. Kad izađem na ulicu, to je užas, jedan samo jurnjava, jurnjava, auta i ljudi. Niko te nema vremena pozdraviti, osim koji možda prosjak alkoholičar i sličan koji traži Komadić novca. Drugi samo jure, jure, jure. Pitan se, kamo to juri? Jure ljudi. Kamo jure, recite mi? Kamo to trebaju stići? Kamo se to žure? Vrijeme leti tako ludo. I čisto bi ljudi pitaju, pomozite nam, profesor, zar nema hagioterapija, neki lijek proti te jurnjave vremena? Odgovaram, dragi mojim, slušateljima iz Frankopanske, mojim dragim studentima, bilo ih je na tisuću. Njima odgovaram, nemojte trčati za vremenom, nek vrijeme trči za vama. Da biste osjetili kako vrijeme polako teče, radite nešto dobro. Nemojte raditi samo posao koje je vaše zanimanje, jer od njega dobivate plaću. Nego posao koje je vaša, vaše zvanje, poziv životi, gdje izgrađujete nešto novo dajete što nitko drugi ne može dati pronađite gdje je vaš talenak gdje ste ga zaboravili vidjet ćete on će vas zaustaviti i osjetit ćete da vrijeme vas više, više ne nosi kraju nego početku da sve što ste napravili ostaje zauvijek dok zanimanje vas vodi samo smrti kraju i bolesti i penziji zanimanje traži samo novac zar se za novac može utrošiti život preskupo plaćamo to malo novca što zaradimo životom čak užas jedan i zbog toga drugo što je potrebno kad odgovaram takvima koji me traže kako zaustaviti vrijeme, onda kažem stani malo. Bar na pet minuta se zagledaj u Isusa koji je tu. Kad gledaš u Isusa, onda ćeš osjetiti tu je vječnost. Tu je već nebo. Ti si već umro. Smrti više nema. Ali osjetit ćeš da kako se u tebi sve opušta. Kako ošit silazi duboko, porovno dolje. Nije gore dakle da zaustavlja disanje tvojih pluća da onda nemaš zraka, onda dobiješ infarkt. Tego naprotiv, imaš puno kisika. Opuštaš se, a drugo, osjećaš kako Isus odnosi tvoje krivice. I više se ne bojiš ni smrti, ni suda vječnoga, ni pakla. A onda treće doživljavaš kako Isus dobar. I kako ta dobrota ulazi u tvoj mozak, a mozak se regenerira onda kad se usrteš sa dobrotom kad hoćeš biti dobar, kad hoćeš da te dobrota susretne i da te izgradi i da te oslobodi. I kad hoćeš da budeš dobar, da pozitivno misliš, da govoriš dobra riječi i da izbaciš iz života loše, da dostaš da se izgrađuješ i tad više ne doživljavaš da život prolazi, da tijelo stari, da postaješ sve jadni, nego naprotiv, postaješ sve mlađi. Život postaje genijalan, i tad ćeš doživjeti kao mnoštvo ljudi, osobito žena, sjećam se tih starica u mome selu, imali su po deset, dvanaest rodjece. Bako, kako si, Tomislave moj, pa već mi je 78. Bako, pa šta je to? Joj, Tomislave, pa drugi su umrli sa 60, kaže. Pa bako, pa šta je? Pa ne znam, valjda je Bog zaboravio na mene. Ja bi malo išla se gore odmarati. Nek moja dica ostanu dolje i neka rade. To je su bili genijalni. A danas, ne, produži život. Ali život, recite mi, posle 70. ili to je opće život? To je samo patnja. Kažu do 50. ili 70. Svi te pitaju, jel te šta boli? A posle 70. da li te šta ne boli? I zar je to život? I kažemo, produžili život. Ne, produžili muke. Ljudi po domovima, ljudi po bolnicama, ljudi spate, muče, se uzišu. Zar je to život? Samo zato što se boje, što ih vrijeme nosi nekamo, kamo se oni boje po oči. Znate kako je to strašno, osjetite kako se i tijelo i duša opiru. O ne, ja ne smijem umrijeti. Tko zna šta je tamo? Užas. Ali kad ti pet minuta s Isusom, pa u danu ujutro, pa u podne, pa navečer, samo malo osjeti, zatvori oči, saberi se i reci tu si, znam. Evo me Isuse. I pusti nekad jednostavno, on skroz očisti, opere, slobodi. Pa tada osjećaš nema više smrti. Isus se s tobom. I nosite svjetlo, a ne mrak smrti. I nosite radost. tamo ćeš se pohvaliti što si se radio na zemlji. Jer si bio pošten i česti čovjek. Tolike ljudi mi dolaze, poštovani slušatelji. Osobito sveučilišni profesori, liječnici, ljudi visokih dakle, standarda i karijera. Dolaze uvijek radi svojih sinova i kćeri sinovi su se izgubili. 30, 40, 50 godina, ništa ne rade, nisu ništa završili. Boje se otići od kuće, boje se doći među ljude. Tako kćeri, tako sinovi. Nisu psihički bolesti, nego neka druga bolest, kažu oni. Znam, odgovaram, hagioterapija vam treba. Ali pomozite profesore svi bi se onda željeli da razgovaraju sa mnom, da dovedu sinove kćeri, samo da bakar pet minuta razgovaraju. Emo odgovoram neće vam to ništa pomoći. Pet minuta samnog razgovora sa mnom. Njih treba liječiti. Jer znate gdje je njihova bolest? Tata i mama su tražili karijeru. Tata i mama su radili za novac. Zašto? Jer su mislili, njihova djeca treba imati svakdašnji kruh i mora imati šta obući. I zato su sav svoj život utrošili da novaca djeca imaju. A djeca ne trebaju novce. Djeca njihova nisu životinja koje trebaju hranu. Mački baciš komadić, kruha ili nešto malo neke kosti, psu isto tako i on je zadovoljan. Za njih treba novac. O, za djecu treba duša, razgovor, trebaš poslušati dijete što ti kaže, što te pita, što ga to muči, što ono tepa, tepajući hoće ti nešto reći? Što to dijete misli? Čega se to dijete boji? Kamo želi poći? Ali roditelji nemaju vremena za svoju djecu. Najprije su na poslu, a onda kad dođu kući, treba se spremiti za sutrašnji posao. Treba napraviti raspored šta će sutra raditi, treba nove knjige pročitati, treba nova dijela napraviti, treba nove knjige napisati i znanstvene članke. I djeca odlaze samo ili na spavanje ili nekamo drugamo, o jadna djeca. I to je ta bolest, osama. Nitko im toj djeci nije rekao da su dragocijena, da su vrijedna, da su sposobna. I niko nije išao, ni tata, ni mama, da slušaju djecu i da kažu, djeco, vi ste nama najvažniji, a ne novac. I onda kad djeci bace taj novac, djeca ga uzmu i kupu si drogu, kupe alkohol, kupe cigarete. I onda se igricama igraju i uništavaju svoj život. Evo, to ono što treba djeci dati. I to ono što svi koji traže mene da bi razgovarali sa profesorom Ivančićem, trebali samo to znati daj, reci s ome sinu koji ima možda 36 godina, 35, 42 godine, a nikud ne smije, ništa ne radi, boji se. Ili pak pretjerano postaje pobožan, misli da je sve rješenje u tome sada, da potraži Boga, ali on potraži obično molitve i recitiranje molitava, lažnu pobožnost, a ne Boga. I nalazi samo, ne znam ja, ljude koji se mole, a ne Boga kome se mole. Evo, tu su zapravo rješenja. Najprije, dakle, pronađi, svome sinu koji je njegov talent. I za toga daj svome sinu nešto drugo. mu neka malo se opusti, odmori i neka zna da ga je stvoritelj darovao tati i mami. A onda ga slušaj sine reci što te to zapravo muči? Sine kad je to počelo? Sine koji je bio razlog? O sine, ti si meni najdragocijeniji. Znaš, ja sam tvoj otac i radim. I radio sam puno dragi moj sine, ali ništa mi ni tako važno kao ti. Reci mu to. I reci, sine, u tebi osobito vidim ovu darovitost, ti si sposoban za ovo. Ti možeš ovo raditi. O sine, ti si dragocen, ti si vrijedan, Vrijedniji od svih drugih u, u susjedstvu. Pohvalite ga, ali argumentirano mu recite. Ali samo pazite jedno, nikada ne smijete sažaljevat svoju djecu. Sažaljenje ubija djeta. Tada dijete osjeća, pa da, ja sam za ništa i roditelji plaću nadamnom. Što ne mogu ni njima pomoći, ni sebi, ni nikome, nego ja sam jadan bolesnik. Ne nego hrabro, tražite od svoga sina. Sine, odreci se. sina izdrži, željezno izdrži. Kao da se od željeza izdrži neki posao. Vidjet ćeš da možeš. Nek se zna odreći ovoga pa onoga. Vidjet ćete kako će u njih ući sloboda i hrabrost i odvažnost. Evo, to su načini, poštovani slušatelji, kako nećete tražiti uzalud mene ili ne znam jednog hag asistenta pa da vam on pomaže nego ćete vi znati odmah pomoći, pružiti pružit prvu pomoć ili pak prevenciju. Čuvajte se od toga da vam posao bude važniji od vašeg djeteta. Najdragocijenije što imate, to su vaša djeca. Ono što liječi vašu dušu, to su vaša djeca. Ono što daje smisao vašem životu, to su vaša djeca. Ono što vas spaja s Bogom, to su vaša djeca. Ne može majka ne doći u nebo, poštovani slušatelj. Može majka koja je samo rodila dijete, a onda ga napustila. Može otac koji je rodio i baš ga briga, njega zanima njegova profesija. To da. Ali otac koji se brine za sina, pa ga izvede, pa razgovara, pa ga hvali kako je sin sposobni od tate. Taj je otac već u nebu. I taj otac je onaj profesionalno daleko sposobniji, jer ne razini duha. Evo, poštovani slušatelji, bar u uvodu već ove emisije pokazujem koliko toga imamo u emisiji govoriti i pomoći da bismo živjeli. Pa pokušajte u ovoj kratkoj pauzi glazbenoj promisliti o što sam ja to rekao. Zapišite si to i liječite sebe, a onda svoju djecu.